Šta se čeka? Da čekaš, ali ne znaš zašto. Znaš koji ti je najbolje fora, onaj Rajan? I studionici Terezijane, dobar vam dan, dobrodošli ovdje u prekrasnu dvoranu Judita, gdje ćemo po prvi puta predstaviti najveću bjelovarsku manifestaciju Terezijanu, 28. po redu. Terezijanu i ove godine organizira grad Bjelovar, najpoznatija gradska manifestacija, kao što sam već rekla, u suradnji s Centrom za cjeloživotno učenje i kulturu Bjelovar i turističkom zajednicom Bilogora Bjelovar. Pozdrav svima, hvala svima vama koji ste se ovdje okupili. Naravno, poseban pozdrav ide organizatorima, suorganizatorima, svim izvođačima, meni s desne i s moje lijeve strane, koji su svi redom već i navedeni, našim bjelovarskim glazbenim snagama, Bruno Bišćan koji je ovdje, isto tako lijepo pozdrav i gospođu Dubravki Vrgoć, koja nam je, rekao bih, režirala jednu posebnu dio, a to je sam centralni dolazak carice Marije Terezije, Barbari Kolar, našoj voditeljici ovoga puta, prošlogodišnjoj carici. Svima vama koji ste se ovdje danas okupili, naravno našim masterchefovima koji su ovdje isto tako nazočni iz ovog jednog dijela gastronomske ponude koja će Terezijana definitivno ponuditi. U svakom slučaju, svima vama koji ste ovdje, dobrodošli na službeno predstavljanje najveće carske manifestacije kontinentalne Hrvatske. Isto tako, želim se zahvaliti cijelom timu, dakle, koji je doveo do toga i doprinio da danas Terezijana bude najveća carska manifestacija kontinentalne Hrvatske, prije svega direktorici turističke zajednice, Dani Kelek, direktorici Centra za cjeloživotno učenje i kulturu, Ivani Hrpalo, ali isto tako svom vrijednom timu koji vidite ovdje iza naših leđa, iz gradske uprave koji marljivo rade svake godine sve više i više kako bismo Terezijanu doveli do ovoga do čega je danas najveća manifestacija kontinentalne Hrvatske. Bravo, carica Marija Terezija nikad osobno nije došla u grad Bjelovar. I zbog toga, moja dragi bjelovarčani, svaka godina napravila ova kulturno-umjetnička, povijesna, carska, zabavna manifestacija Terezijana. Ona ima 0, ja imam 1, ali namjeravam povećati tu prednost značajno. Osim ako se ne ispriječi 6 djece i 4 rata, u tom slučaju morate me ispričati. Što se tiče ponude, Burger Festival ima nekakvu svoju standardnu ponudu i svake godine se trudimo inovirati još neke stvari. Budući da smo prvi put u Bjelovaru, idemo sa našom ponudom koja još u Bjelovaru zapravo i nije bila. Radimo što se tiče kućice instituta, radimo svoja tri konvencionalna burgera koji jako dobro prolaze na svim festivalima i mogu reći da su svi carski. A ono što je sigurno da se hrvujemo intenzivno jako, imamo neke dobre, kvalitetne promjene, da se prilagodimo u manifestaciji. Dobre materije kad traje kratko, ali sami intenzitet i koliko masovnošće bitamo, da nama je jedno veliko opterećenje, želimo da zaista bude sve savršeno, da bude sve fantastično i da se pokažemo najbolje svijetu. Tako da će biti nekih malih ovih promjena, ali vjerujem da će biti sve perfektno. I bit će jače od Zagreba. Drago nam jer nismo u Beogradu bili obožavni. Evo. Mi smo u Bjelovaru bili sigurno 30 godina. To je prvi koncert koji sam ja gledala u životu u Bjelovaru su bili novi u Silikon. I zapravo razmišljam. Zašto nismo bili tamo? Pa čekajte, zašto ove moje riječi nisu slučajno i pomno subirani? Dakle, nije to ništa slučajno. Dobro. Tako da, eto. Dakle, veselimo se da smo dio te najveće carske fešte i ono što možemo obećati bjelovarčanima i svim gostima, da ćemo napraviti carsku feštu kao dobra stara vremena. Pa ne znam kako je bjelovarska publika, tako da očekujem da me se nagrade, da budu divni ljudi, nabrijani, da ima sve puno energije, pošto startamo u ponoć i to je to. Ovdje, mislim, prvi put da sam u Bjelovaru, nećemo ovako veliko. Jedno sam svirao sa Big Bandom i jedno u Mario Baru, ili dva puta i to je to, tako da ovdje ne znam. Očekujem da do sad je gospod svirao u Hrvatskoj na trgovima, bilo je fenomenalno i ne očekujem bravo, što manje. Hey, sorry. Hello. Bug. Welcome.
možemo ponoviti.